Dobrodošli u 357. emisiju Školska liga, u kojoj vam ovaj tjedan donosimo prikaz nekoliko stolnoteniskih klubova koji su svojim trudom, zalaganjem i rezultatima zaslužili mjesto u našoj emisiji. Stolni tenis u Hrvatskoj se prvi put igrao davne 1902. godine u Donjem Miholjcu. Tada je u Narodnoj čitaonici postavljen prvi stol za stolni tenis. U svojim počecima bio je više društvena igra negoli sport. Prvo ime za stolni tenis bilo je ping-pong, onomatopeja zvuka odskakivanja loptice. Po završetku rata nastavlja se stolnoteniska aktivnost u Hrvatskoj u puno gradova i mjesta. U Zagrebu je 5. travnja 1950. osnovan Stolnoteniski savez Hrvatske, koji je okupljao 77 stolnoteniskih klubova, u kojima je bilo 1327 igrača i igračica. Za prvog predsjednika izabran je Boris Dolinar, brat višestrukog prvaka Žarka Dolinara. Veliki uspjeh Žarka Dolinara, koji je zajedno s Harangozom 1954. postao svjetski prvak u igri muških parova, još je više potaknuo razvoj stolnog tenisa u brojnim hrvatskim centrima i gradovima. Eto malo povijesti stolnog tenisa, a sad pogledajte što smo vam pripremili. Pa Hrvatski akademski stolnoteniski klub Mladost je klub koji postoji već više od 60 godina, koji je iz svoje škole izbacio jako puno velikih igrača i igračica, pa između ostalog naveo bi tu Tamaru Boroš, da sad ne idemo dalje, da ih ne nabrajamo, da nekoga ne zaboravimo, pa da se neko ne osjeća povrijeđen, ali doista Tamara Boroš je jedna od najvećih stolnotenisačica koja je izašla iz ovog kluba, a inače iz ove države. Ono što je važno za vaš klub je velika pozornost na rad sa mlađim kategorijama. Tako je, da. Definitivno da mi cijelo naše postojanje, naš rad koncipiramo na rad sa mladima koje poslije koristimo, u stvari koje nam poslije daju, pružaju usluge u seniorskom stolnom tenisu. Definitivno je rad sa mladima ono što, na čemu ćemo mi ustrajati. I sada u zadnje vrijeme smo počeli raditi sa dečkima što do sada nismo, tako da smo i tu već počeli nizati neke značajnije rezultate kako na domaćem planu, tako i na inozemnom. Kako vi kroz klub popularizirate stolni tenis, kroz klub i škole i općenito? Pa, stolni tenis populariziramo tako da obilazimo škole, dajemo školu stolnog tenisa potpuno besplatno u osnovnim školama u gradu Zagrebu gdje nas puste ravnatelji, to nije danas jednostavno ući uopće u osnovnu školu i raditi sa djecom. Znači, na taj način doista dajemo naše trenere, našu opremu, stručan rad i definitivno pružamo djeci mogućnost da se upoznaju sa sportom, da ga zavole i da ga treniraju. Doista, ovo je povijesno najmlađa ekipa stolnoteniskog kluba Mladost koja nastupa u najvišem rangu takmičenja u Republici Hrvatskoj, znači u Super Lizi. Ono što bi još želio naglasiti, članica te prve ekipe je Andreja Pavlović, to je curica koja je na prvenstvu Europe u Bratislavi osvojila u igri parova prvo mjesto i tim načinom postala prvakinja Europe, na čemu je dojica čestitamo. Još isto moram naglasiti da smo sa sličnom ekipom osvojili gotovo sve kategorije. Bili smo prvaci države u seniorima, bili smo prvaci države ekipno u mlađim kadetima, bili smo u stvari u kadetima, u juniorima, u seniorima, a u mlađim kadetima smo bili drugi. Stvarno čestitam ovom klubu na izuzetnom rezultatu. Stolnoteniski klub u Dugom Selu osnovan je 1965. godine pod nazivom Jedinstvo. A osnivač stolnoteniskog kluba je otac dugoselskog stolnog tenisa i sporta, pokojni Đuro Dubenik, u čiju čast se igra i memorijalni turnir stolnoteniski koji obično bude u veljači svake godine. Pa duga je povijest, eto, od te godine koje ste rekli, pa danas situacija je dovela do toga da ste jedan od boljih klubova u Hrvatskoj. Kakva je danas situacija? Hvala lijepo. Znači, prva muška ekipa igra u prvoj hrvatskoj Super ligi. Prošle godine je završila na 5. mjestu, znači za malo nam je izmakao i play-off. I posebno smo ponosni što je ekipa sačinjena od igrača koji su stasali u našem klubu. To su braća Luka i Mislav Martinek i ove godine i Matej Murat. Znači, igrači koji igraju u prvoj ekipi uz Ivora Bana su, znači, djeca dugoselskog stolnog tenisa. Prva ženska ekipa nastupa u prvoj hrvatskoj ligi Zapad, a druga muška ekipa nastupa u prvoj hrvatskoj stolnoteniskoj ligi Zapad također. Evo, nalazimo se u školsko-sportskoj dvorani Dugo Selo.
odlična dvorana, uvjeti. Kako ste vi zadovoljni, vaš klub, s uvjetima za treniranje, za odigravanje mečeva? Pa mi inače ne igramo u ovoj dvorani, nego u dvorani koja je tu pored. I mi smo za sad zadovoljni s tim da što je više djece, to bi nam trebalo malo i više prostora, tako da ovim putem i zahvaljujem i gradu Dugom Selu, gradonačelniku i svima koji nam izlaze u susret. Sa uvjetima smo za sad zadovoljni, ali kažem, ako nas bude više i više, onda će nam trebati možda malo nešto i neki veći prostor za rad. Pa mi imamo članove od najmlađih, to je znači negdje otprilike prvi razred osnovne škole, to su kategorija klinci, zatim najmlađi kadeti, kadeti junior i seniorska ekipa. Znači ukupno ovih najmlađih dobnih uzrasta od juniora na niže ima oko 50, znači 50 djece koja se bave aktivno stolnim tenisom u Dugom Selu. Pa klub djeluje ko spajanjem klubova stolnoteniskog kluba Lido, Volosko i Opatija. 2008. smo stvorili samo jedan klub, to je stolnoteniski klub Opatija 08. Djelujemo u domu Liburnija na Voloskom, tu nam je sjedište. To je bivši kulturni dom gdje imamo treninge svakodnevno od 15 do 19 sati. Utorkom, četvrtkom imamo rekreaciju koja isto djeluje u ovom prostoru. Očigledno da je stolni tenis popularan u Opatiji, vidimo puno mladih je, imate dosta članova. Pa mi trenutno imamo negdje 28-29 članova, radimo i sa kovanjskim suradnici dječjeg vrtića Opatija. Naš klub se nadovezuje na vrtić Volosko, to je odmah, nažalost ne mogu vam pokazati kroz prozor, tu je taj vrtić Volosko gdje mi crpimo nove snage, mlade, gdje dva put jedno oni imaju jutro igraonicu, gdje mi odmah uzimamo najperspektivnije, recimo najbolje motorički djecu za stolni tenis. Evo, danas smo na treningu mlađih kategorija, vidimo mladi su zainteresirani itekako, odličan trener, pa recite što radite evo trenutno sad na treningu? Pa, ovo su inače sve vježbe povezivanja, znači šablonske vježbe u prvom dijelu treninga, zadnji dio treninga su polušablone i setovi. Znači prvi dio treninga se odnosi na šablone, na puno kretanja nogu, drugi dio treninga su znači polušablone i setovi. Stolnoteniski klub Opatija osnovan je 1948. godine, osnivač je bio Jure Barlović, on je došao iz Zagreba vjerojatno poslom, ja ne znam točno detalje. I trenizi su se odvijali u sadašnjem hotelu Mozart, onda se zvao hotel Esplanade. U to vrijeme ekipu su sačinjavali Jure Barlović, koji je ujedno bio i trener i igrač, Hamerlic, pokojni, Dušan Osmanagić koji je kasnije postao trener muške reprezentacije bivše Jugoslavije. To je ta prva ekipa i to su početci. Kasnije se klub selio, dobio je prostorije iznad, to jest preko puta hotela Imperial u Opatiji. I nastala je i druga generacija koju su sačinjavali Jazvić, Vidović, ne mogu se sad točno sjetiti, oni su dosta stari od mene. Klub je kasnije počeo djelovati i u sadašnjem paviljonu umjetničkom Jure Šporer jedno vrijeme i u kulturno-umjetničkom društvu Zora. Tek negdje 60. godina stolnoteniski klub Opatija je dobio prostorije u DTO Partizan, to je sadašnja vila Opereta gdje su se konačno moglo raditi kako treba, koja je bila dvorana samo za stolni tenis. I uspješno ekipu je vodio naš pokojni trener Kunić Nikola, koji je vodio i mušku i žensku ekipu. Najveći rezultati su što su pionirke bile u prvoj ligi, to je onda bila dosta velika i senzacija i stolni tenis je bio praćen u Opatiji, dosta je gledalaca dolazilo na naše lige, na naše utakmice. Bili smo osvajači nekoliko puta trofeja Jadrana, to je turnir koji se održavao jedanput godišnje, jednom na hrvatskoj obali, jednom na talijanskoj obali.
tu smo uglavnom u svim kategorijama i u muškim i u ženskim i pionirskim, juniorskim i seniorskim smo pokupili sva odličja. To nam je bio u stvari najtroferniji turnir u godini. Pojedinačno, konkretno moja generacija, osvajali smo prvenstva Hrvatske i pojedinačno i u paru i u miksevima i na prvenstvu Jugoslavije isto smo postizali značajne rezultate. Stolni tenis klub Varaždin osnovan je 1969. godine. Od tada pa do danas izrasli su mnogi veliki stolni tenisači iz Varaždina i varaždinskog kraja. Znači, školovali smo mnoge stolne tenisačice, prvenstveno stolne tenisače, krenući od najmlađih kadeta, kadetkinja, pa sve do seniora i seniorki. Imamo mnogo bivših, pa i možemo reći sadašnjih prvaka države, nastupa za reprezentaciju i tako dalje. Osim rada i odličnih rezultata u seniorskoj momčadi, kako ekipno, tako i pojedinačno, očigledno da je prioritet u radu u vašem klubu rad s mlađim kategorijama. Pa da, prvenstveno osnovni nekakvi cilj je razvoj stolnog tenisa, odnosno razvoj mlađih ljudi od kadeta, tako dalje, znači od najmlađih kategorija prema seniorskom. Jednostavno shvatili smo da jednostavno sa vlastitim pomlatkom možemo ići naprijed. Znači, nismo bazirani na kupovanju gotovih igrača, nego na stvaranju novih igračica i igrača. Kako radimo nekakvi odgoj sa njima, da li sami stolni tenis, ali nekakvi životni razvoj kroz školu stolnog tenisa i tako dalje. Kakav status ima vaš sport, to je stolni tenis u gradu Varaždinu, s obzirom na popularnost, a i pomoć grada i koliko grad pomaže vašem sportu? Pa da je pomoć dostatna, nije dostatna. Znači, ima jedan relativno loš status, naravno da oni najpopularniji sport ima bolji status, to je prvenstveno nogomet, pa u zadnjih nekoliko godina tu je rukomet. Hrvanj ima nekako dobu popularnost zato što imaju i odlične rezultate, to se mora napomenuti. No međutim, Varaždin je jedan od rijetkih gradova koji ima čak 3 prvoligaša stolnoteniska, 2 u muškoj superligi i naš klub u ženskoj superligi. Grad pomaže sa nekakvim svojim dotacijama što se tiče kao vrhunskih rezultata, no međutim nekakva pažnja koja bi trebala biti usmjerena na stolni tenis dobro bi nam došla, prvenstveno zbog privlačenja mladih ljudi u ovaj sport, da se vide sve ljepote ovog sporta, sport koji nije skup, sport koji se može igrati na otvorenom, zatvorenom, u dvorištima, u garažama i svigdje, bilo bi dobro da imamo veću podršku i u medijima, a i od samog grada. Pa za stolni tenis vele da je sport kojim se mogu baviti stvarno od ljudi širokog spektra, ono, od godišta, znači od 7 do 77, kako znaju reći. U našem klubu stvarno imamo širok spektar naši članovi, od najmanjih pa prema najstarijim, znači imamo stolnotenisku školu koja djeluje na nekoliko mjesta, punktove, znači ne samo u našoj stolnoteniskoj dvorani, nego i po nekim lokalnim školama. Tu mi naravno pomažu neke trenerice koje su nekadašnje igračice koje nisu profesionalke u klubu, ali su, znači, ostale nakon svoje igračke karijere u trenerskim vodama i pomažu na taj način. Trenutno u našoj školi stolnog tenisa trenira jedno 20-ak klinaca. Registriranih članova imamo 30-ak, znači od najmlađih kadeta i najmlađih kadetkinja pa sve do seniorki. Vrijedi istaknuti da su naše najmlađe kadetkinje bile prvakinje države. Kadetkinje u svojoj kategoriji su poražene tek od ekipe doktora Časla u zagrebačke ekipe, tako da su one vice prvakinje države. Seniorke su ostvarile jako veliki uspjeh jer smo u našem prvenstvu bili treće plasirani, dok smo u kup natjecanju isto tako osvojili treće mjesto. Tako da velim, uglavnom rezultati u klubu su već godinama na visokom nivou i svi moramo biti ponosni na način na koji radimo i funkcioniramo u STK Varaždin. Stolnoteniski klub Jastreb je produkt stolnoteniskog kluba Jaska koji se godinama već natječe u najvišim ligama Republike Hrvatske. I u jednom rekreativnom natjecanju koje su oni organizirali smo mi osjetili potrebu da i vidjeli da na području Jaske ima jako puno ljudi koji bi se htjeli rekreativno baviti stolnim tenisom, ali obzirom na pomanjkanje prostora nismo bili u mogućnosti, pa smo se obratili na neki način i gradu za pomoć. Dobili smo prostor
ovdje u prostorijama Žitnice, na čemu smo im izuzetno zahvalni, i okupili preko 50-ak rekreativaca, što starije populacije, bivših sportaša, čak i bivših profesionalnih stolnotenisača, koji se rekreativno bave ovim sportom. Ono što smo ponosni, to je da već se natječemo godinu i pol dana, što je vrlo malo, u najvećoj rekreativnoj lizi koja postoji na ovom području Europe, to je Sokas, koja okuplja već preko 30 godina preko 2000 natjecatelja u polugodišnjem terminu. Znači, u nekakvih 6 mjeseci natjecanja preko 20 liga, preko 2000 natjecatelja, u kojima evo se natječe i naš klub sa 3 ekipe i izuzetno smo ponosni na rezultate koje postižu. Evo, naš klub, Stolnotenski klub Jaska, osnovan je još 1969. godine, znači imamo jednu dugu tradiciju i sad u posljednje vrijeme osnovni nam je cilj rad sa mladima. Kao što vidite, imamo nešto mladih i jako su talentirani, postižu jako dobre rezultate na županijskom nivou, ali i na nivou naše države, pa čak i na međunarodnom nivou. Znači imamo jednog najmlađeg kadeta koji je osvojio nekoliko međunarodnih turnira i drugi u Hrvatskoj, a sada dolazi jedna nova generacija sasvim mladih djevojčica i dječaka koji su sada na nivou županije već u samom vrhu, a u Republici Hrvatskoj pomalo se priključuje onim starijima. To je naš osnovni cilj i sve je podređeno radu sa mladima, ali naša škola stoloteniska kroz godine dala je neke talentirane starije članove, znači juniore i seniore, pa smo uspjeli prije 5 godina ući i sa muškom i ženskom ekipom u prvu hrvatsku stoloteninsku ligu, gdje već igramo dugi niz godina sa uspjehom. Konstantno smo u samom vrhu, znači među prve 3-4 ekipe, s tim da smo jedne godine sa ženskom ekipom ušli čak i u onu najvišu ligu, a to je Hrvatska Superliga. Za budućnost želja nam je da okupimo što veći broj te djece, što nije lako, jer stolni tenis je prilično kompliciran sport, iako možda nekom izgleda jednostavan, ali eto, želja nam je da još omasovimo naš klub i da postižemo čim bolje uspjehe sa tim mladim. Stolnoteniski klub Malinska Dubašnica postoje već od početka 70. godina prošlog stoljeća i skoro u kontinuitetu već radimo gotovo 50 godina. Pa, duga je povijest, možemo reći o nekakvim uspjesima koje ste postigli kako individualno, tako i kolektivno. Pa da, gledajte, mi smo na nivou županijskih natjecanja osvajali dosta trofeja kroz povijest. I to u 70. i 80. godinama prošlog stoljeća, tada je nastao jedan mali zastoj u radu kluba od nekoliko godina. Međutim, od ponovnog pokretanja kluba pred 8 godina, radimo dosta aktivno sa svim uzrastima djece, isto tako i veterana, i prilično dobro nam ide, osvajamo dosta turnira, police su pune pehara. Dakle, mi smo u klubu pokrenuli filozofiju stolnog tenisa na nivou otoka, dakle nevezano što se klub zove Stolnoteniski klub Malinska Dubašnica. Mi radimo na dvije lokacije, u Krku i u Malinskoj, aktivno sa svim uzrastima i trenerskim pogonom. Međutim, i u drugim općinama otoka smo postavili stolove i mogućnosti za igranje i zahvaljujući vrlo dobroj suradnji svih otočkih općina na gotovo svim u svim sferama života i rada, tako i u stolnom tenisu, došlo je do jedne dobrog razumijevanja od strane općina i one u principu sve podržavaju i guraju ovaj projekt jednog cjelovitog kluba na otoku Krku, gdje bi stolni tenis praktički bio u svakom selu zastupljen. Ali također bez bivših sportaša, entuzijasta, to ne bi moglo se odraditi. Tako je, znate, mi smo ipak volonterski, amaterski klub i bez obzira što evo sad igramo prvu žensku i drugu mušku ligu i još neku veteransku županijsku ligu, cijeli ovaj pogon počiva na volonterstvu, na amaterizmu, a to je jedna ekipa ljudi koja je još u 70. i 80. aktivno igrala i sad se bavi podržavanjem ovog cijelog kluba i guranjem da to ide naprijed. Pa evo, stolni tenis funkcionira, da tako kažem, i postoji na otoku Krku
već od 70-ih godina. Ovo što danas evo, imamo je to, došli smo do te faze da imamo prvu jednu žensku ekipu u prvoj Hrvatskoj ligi Zapad i imamo mušku ekipu u drugoj ligi Zapad i imamo jednu ekipu, to su uglavnom veterani koji igraju u drugoj županijskoj ligi. Veliki trud entuzijasta, bivših sportaša, također komunikacije općine Malinska Dubašnica i grada Krka je rezultiralo velikim interesom za stolni tenis i taj sport je prepoznat. Tako je, sport je prepoznat, postoje ljudi i djeca koji su zainteresirani za ovaj sport, a da ne prepustimo sve slučaju, mi svake godine u 9. mjesecu kad krene osnovna škola radimo animaciju djece po osnovnim školama. Tako da smo i ove godine uz pomoć naše trenerice odradili jednu animaciju u osnovnoj školi u Krku, baš u ovoj dvorani, isto tako jednu animaciju u osnovnoj školi u Malinskoj. Klub je osnovan 1978. Dakle, tada jedna grupa ljudi se okupila, osnovali si klub, igrali su u bivšoj državi ligu, igrali su tu regionalnu ligu. Međutim, mene su stjecajem okolnosti 2000. godine pozvali da im dođem pomoći. Tada sam im pomogao, ostali su drugi u drugoj lizi. Ja sam ih pitao, pa što treba da ostanemo prvi? I oni su rekli jednu svotu novca i naravno te godine 2001. mi smo pozvali Dragutina Šurbeka, Stanka Eskulića i s našim mladim dečkima osvajamo prvenstvo druge lige i ulazimo direktno u prvu ligu. Dakle, od 2001. godine postajemo prvoligaši. Evo i do dan danas mi igramo ligu, bili smo 9 puta treći, jedan put drugi, jedan put četvrti, jedan put peti. Koliko su mladi općenito zainteresirani za stolni tenis u Dubrovniku? Pa općenito za sport, naša djeca, dakle ta mlađa generacija je vezana puno, ja mislim, za kompjutore, vezana je za te neke nove medije, međutim, u Dubrovniku mi smo zadovoljni. Imamo svoje sekcije i u Konavlima, imamo u Cavtatu, tako da imamo je popriličan broj djece s kojima radimo. Svi znamo, Vjesnik je imao u svojoj povijesti i vrhunskih rezultata, ali se tako i osrednjih rezultata od trostog prvaka Europe 70. i 80. godina sa zlatnom generacijom Šurbek, Stipančić, Čodaša i trenerom Vukušićem. Iza toga je lagani pad bio, dobrih 3-4 sezone prve ekipe Vjesnika 82. 83. 84. kada je Zoran Primorac došao iz Zadra, plus Karković, Karlović i ostali igrači koji su bili. Bili su tri naslova bivše države. Nakon toga i oni se razišli svak na svoju stranu. Ostala je jedna praznina, mladi dečki. Tu sam ja vidio svoju šansu, uletio i kažem, od zadnjih 30 godina pišem povijest kao trener u klubu GSTK Zagreb. U onim prvim vremenima osamostaljenja 91. do 94. je bilo izuzetno teško, preživljavali smo koji svi, trudili se i kroz klub i kroz administraciju da postignemo što bolje rezultate. Iza toga preko tadašnjeg direktora gospodina Branka Krapanđe i vodstva Večernjeg lista gospodina Lovrića stvorili smo sponzorstvo sa Večernjim listom. Klub je promijenio ime i dobio naziv STK Večernji list i tek onda zlatne godine Kupa prvaka i Lige prvaka, odnosno Champions Lige Europe. 2001. smo složili vrhunsku ekipu i osvojili smo taj kup prvaka, vratili stolni tenis na velika vrata u Zagreb. Kažemo, u dom sportova dvorani 2 je bilo 2,5 do 3 tisuće ljudi, fenomenalna atmosfera. To je trajalo puni 6 godina Champions Liga, vrhunski rezultati, zaredali smo sve naslove praktički u Hrvatskoj. Izvanredne rezultate u Champions Ligi, izdvojio bih, kažem, 2001. godine osvojen kup prvaka, što je zadnji naslov evropski našeg kluba, i 2005. godine Champions Liga, najelitnije natjecanje evropskog stolnog tenisa, ko bili smo treći u Europi i s tim rezultatom smo ostvarili da smo bili momče godine grada Zagreba za 2005. godinu. Veliki rezultati, ponosni ste na to sve što ste napravili, vi, vaši igrači i sve ono što je bitno za veliki rezultat. Danas situacija u klubu, evo na treningu smo mlađih kategorija, bazirate svoj rad
prvenstveno na rad s mlađim kategorijama. To se vidi po rezultatima koje ste postigli u zadnje vrijeme. Najbolji ste što se tiče rada u mlađim kategorijama u Hrvatskoj. Nakon završetka te jedne dionice, rekli bi sponzorstva Večernjeg lista i Unika osiguranja, smo igrali Ligu prvaka, otkazivanje ta dva sponzora, klub je automatski se okrenuo radu sa mladima, imamo posložen vrlo dobar trenerski kadar. Uz mene je tu trener Neven Karković koji je ujedno izbornik, sadašnji izbornik Hrvatske reprezentacije, Željan Gačina, odličan trener u radu sa mladima i kolege u klubu Ivan Valenta i Filip Jurković. Zajedno sa mnom činimo taj jedan trenerski kadar koji je u zadnjih 4-5 godina osvojio niz ekipnih kadarskih i juniorskih ekipno kadarskih naslova. Pa Stolni teniski klub Lučica je formiran 1995. godine. Od tada s manje ili više uspjeha se radi sa svim uzrastima, znači od početnika pa do veterana. Klub broji negdje oko 40 članova. Natječemo se u drugoj hrvatskoj ligi regija Dalmacija. Koliko su djeca zainteresirana kod vas za stolni tenis? Pa slušajte, danas je inače problem zainteresirati djecu jer kompjuter i internet ih je dosta kupirao kod kuće i danas je došlo vrijeme da ih treba trčati za njima doslovno da bi bili u sportu. Kao što je u stolnom tenisu, tako je većinom i u drugim sportovima. Koliko selekcije imate u klubu? Pa imamo skoro sve kategorije, dakle imamo i cure, imamo dečke, mlađe kadete, juniore, seniore, veterane. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada pozdrav od ekipe emisije Školska liga.